Pozdrav svima. Evo danas jedan video vezano za rute kojima idem kada idem negdje u prirodu. Budući da me često ljudi pitaju gdje pronalazim te rute kojima hodam ili vozim bicikl, kako se orijentiram, koji program koristim i slično. Evo danas sam odlučio snimiti jedan video baš na tu temu. Tako da evo idemo. Znači ovako, što se tiče samog odlaska u prirodu, za početak bih volio reći da svima koji prvi put, koji su početnici, koji prvi put idu negdje, najbolje da ne idu sami, najbolje je znači učlaniti se u nekako, bilo da je to planinarsko društvo ako se ide u planinarenje ili nekakav biciklistički klub ako se želi voziti bicikl i slično, jer onda sve ovo što ću ja govoriti ovdje u ovom videu vam je nepotrebno, budući da uvijek tamo postoje ljudi koji već poznaju puteve, poznaju te stvari, tako da idete, što se kaže, neopterećeni, samo pratite ostale. Tako da to bi bio u biti najlakši, ajmo reći, i najsigurniji način za odlazak negdje. Ali uvijek postoji ali, znači kada idete tako u većim skupinama, onda možda ako želite fotografirati ili ne znam, želite možda malo imati mira i tako, onda znači normalno da morate tu pristati na kompromise. Neko želi vidjeti ovo, a vi želite možda nešto drugo, tako da onda uvijek postoji ova druga opcija da se ide sa manjim brojem ljudi ili znači sam, tako da onda morate si naravno i složiti nekakvu rutu koju ćete pratiti. Sad znači što se toga tiče, evo ovdje imam na ekranu jednu od tih stranica gdje se mogu tražiti rute. Inače takih stranica po internetu ima jako puno, dovoljno je u Google upisati, ne znam, upisati trails, outdoor trails, ne znam, running trails i slično i sigurno ćete nešto pronaći. Ali evo danas za jedan onako primjer, evo tu je ova stranica alltrails.com na kojoj vrlo jednostavno možete tražiti znači rute, možete iskidati rute kojima je neko drugi već hodao. Također znači ako odaberete neku rutu, onda često tu neko ko je već prošao tom rutom postavlja i fotografije, tako da možete se dosta informirati vezano za nekakve rute na nekoj određenoj lokaciji koju želite proći, vidjeti. Dovoljno znači da ovdje u search bar ukucate naziv mjesta koje je blizu tog nekog područja gdje želite ići i izbacit će vam se znači dolje nekakve rute kojima je neko već prolazio. Tako da to bi bio jedan od načina, kažem, ima ovakvih stranica, a i aplikacija na mobitelu jako puno, tako da dovoljno je malo potražiti po Google. Zatim sljedeća bi bila onako za Hrvatsku možda najzanimljivija stranica koja se više bazira na nekako planinarenje, međutim može to poslužiti i za druge aktivnosti u prirodi, znači stranica Hrvatskog planinarskog saveza. A za ovu današnju našu priču bi bilo najzanimljivije znači ovaj tu dio. Na desnoj strani imate, ovdje piše interaktivna planinarska karta Hrvatske. Tu kliknete i onda dolazite znači na ovu kartu. Na ovoj karti imate razne opcije, a ovdje sa desne strane imate ovu malu ikonicu kao planinarske markacije. Na nju kad kliknete izbaci vam se znači sekcije svih registriranih planinarskih ruta koja postoje u Hrvatskoj i onda si odaberete znači sekciju gdje mislite ići i onda vam pokaže sve te rute. Evo na primjer za danas, ja ću danas pokazati malo kasnije kako se pravi ruta, pa ću onda to napraviti na primjeru jedne lokacije u Baranji, tako da evo mogu ovdje sada isto odabrati recimo ovu sekciju Banska kosa ili ti Bansko brdo, to je znači jedno brdo u Baranji. I sada kada kliknete znači na taj link, ova stranica vam odmah pokaže ove rute koje tu postoje. Znači postoji 1, 2, 3, 4, 5 ovih registriranih planinarskih puteva i sad znači kada ovako mišem pređete na jednu od
jedan dio ovih trailova, on vam ovako kad se promijeni boju u rozo i znači to vam je taj trail, jedan od ovih tu koji su nabrani. I sad, znači, ovisno gdje želite ići, kliknete recimo na jedan od tih trailova, evo, na primjer ja ću kliknuti na ovaj Karanac Kamenjak i sad vam se otvori ovaj jedan prozorčić i tu možete gledati, znači, visinski profil ili idete na više informacije. I sad kada kliknete recimo na više informacija, otvori vam se novi prozor i ovdje imate sve ono detalje vezano za tu rutu. Imate, znači, opis lijepo i ono što je možda najzanimljivije, imate čak ovdje i cijelu rutu koja je prikazana na topografskoj karti. Možete, znači, otvoriti ovaj prozor i čak si onda možete i isprintati ovu rutu za svaki slučaj ako vam možda mobitel ostane bez baterije, da imate i u fizičkom obliku, što je stvarno zgodna stvar ako negdje idete prvi put, da imate ono kao za ne daj Bože da zatreba. Znači, možete tako, a možete i ovdje, znači, skiniti. Imate ovdje, znači, GPX, u GPX formatu ovu rutu, on nju skinete na mobitel i onda u jednom od tih programa za orijentiranje prirodi otvorite taj file i pratite, znači, rutu. Znači, to bi bilo što se tiče nekakvog planinarenja po već, znači, poznatim ucrtanim planinarskim rutama. E sad, budući da ja znači, vrlo rijetko idem po nekakvim tim već zadanim planinarskim rutama, obično mi je zanimljivije složiti par ruta u jednu ili povezati više nekakvih lokacija zanimljivih, tako da obično si ja sam tražim rutu. E sad, kako u biti to obično radim? Jer, znači, odem recimo na Google mape i ovdje imamo na hybrid layeru karti imamo, znači, dosta tih obilježja koje se mogu naći na nekakvoj lokaciji. Znači, kad ovako malo više zoomiramo, evo recimo ja ću danas za primjer sastaviti jednu kratku jednostavnu rutu ovdje na Banskoj kosi, na tom Banskom brdu. Tako da evo sad recimo možda čuo sam da zanimljivo izgleda pogled sa recimo ovog odašiljača Belje, ali idem sad sastaviti jednu kružnu rutu i onda gledam šta još osim toga vidikovca ovdje ima zanimljivog, pa onda malo to tako zoomiram pa gledam sad možda šta ima. Evo vidimo ovdje da ima nekako svetište Marino, pa onda malo to proučim, gledam šta ovdje ima, vidim nekakvi bunari, slično, šta je ovo. Znači ovdje se čini kao nekakva, da, ovo je izgleda nekakva najveća krunica na svijetu, pa onda neko odmorište, tu ima čak ovako ako ljudi stavi bude i video. Znači ajmo reći to bi mogao obići, onda zatim tu ima i ovaj rudnik bazalta, možda jedna zanimljivost za pogledati, za vidjeti, pa onda imamo ovaj vidikovac Vina Belje, isto ova cesta je jedna od zanimljivijih za provozati, na primjer, bicikl. Tu ima i taj vidikovac, vidite, znači to onako baš zanimljivo izgleda. Ima i taj vidikovac, pa recimo, znači tu su tih par lokacija koje bi ja htio spojiti u jednu rutu. I znači kad sam to odlučio šta bi mogao povezati, onda idem na onaj glavni program koji zapravo koristim za orijentaciju, a to je, znači, ovaj program. To je program koji se zove Ride with GPS. Inače je prvenstveno napravljen za vožnju bicikla, ali jako dobro može poslužiti i za sve druge aktivnosti u prirodi, znači za orijentaciju, za planinarenje, za bilo šta. E sad, u ovom programu je jako zgodno što se, znači, kada napravite račun, to jest account, onda imate ovu opciju za planiranje ruta gdje možete si crtati svoje trailove, znači to je u ovoj tu traki, znači route planner. Osim tog route planera imate tu razne opcije, znači ovdje pod routes su vam vaši trailovi koje ste možda već ranije sastavili, pa onda rides,
To su vam, znači, ako ste pješačili, vozili bicikl, trčali, bilo što, da ste se kretali u prirodi, a uključili ste ovaj program recimo na mobitelu, budući da se ovaj program skine i na mobitelu, a ima ga i ovako na računalu, onda vam ovdje, znači, u ovoj traki Rides ostanu zapisane sve te rute gdje ste prolazili, znači sa svom telemetrijom i svime što je potrebno. Imate tu, znači možete i uploadat ispričavam se, znači možete i uploadat ako ste nekakav našli od nekoga drugoga neki trail u tim GPX formatima i sličnim formatima, možete ga i uploadati u program i onda si ga otvorite na mobitelu i pratite taj trail. Ali ono što nas zanima danas za ovaj video je baš ovo, znači ovaj dio planiranja rute koji ćemo evo upravo sad i pokazati. Znači ovdje na ovom programu imate razne lejere ovih karata, znači ovo je ovaj OSM koji ima ovako vidite ikonice raznih obilježja parkinga, pa onda gdje je recimo ovaj rudnik što sam vidio, mislim da je i on čak, evo ga tu je, znači obilježen, pa onda znači ovo tu svetište ima obilježeno, znači na taj način su obilježene nekakve lokacije, a imate naravno i ovaj Google hibrid ovdje, imate i znači posebno sa rutama za bicikliranje, evo ovdje recimo ova biciklistička Monty Bike ruta na brdu, na Banskom brdu, a imate i ovaj outdoor koji pokazuje znači točno ove planinarske staze, međutim vidim da sad ovdje za Banovsko brdo još nije ubilježeno u ovom programu, budući da se ove planinarske rute na Banskom brdu su u biti relativno nove, tako da ih nema, pa ćemo pogledati možda ove poznatije rute. Evo vidite, znači čim sam se tu samo malo, čim sam se približio Papuku, evo ga već ima ovaj slavonski planinarski put, vidite ovo sa ljubičastom bojom, cijeli je označen. Kada to malo još više zoomiramo, imate i ove druge, znači planinarske rute koje su obilježene, tako da ako želite tako nekako već predodređenu rutu sljedećak ne morate ni praviti svoju rutu crtati, nego samo uključite znači ovu kartu i pratite znači ovu rutu, na primjer evo piše ovdje slavonski planinarski put, vrhovi su tu, znači čak i ove manje rute su nazivi obilježeni, znači spojeni put, 3 kruške, recimo šta tu ima, da vidimo samo, dobro ovo su ovi potoci, isto ovdje vrh, evo recimo velika Ivačka glava ruta, znači ova plava, znači možete koristiti samo tu kartu, znači što se tiče ovog programa postoje razni ti layeri, pa onda kako kome šta odgovara može koristiti, ali evo mi danas idemo nacrtati sami svoju rutu po svojoj želji. Sad ovako, ja bih krenio, znači budući da već znam otprilike ova tu mjesta, ne moram sad posebno tražiti, znam da se ovdje nalazi jedan restoran, jako poznati ovaj Banatska kuća, i evo vidite ovdje imam recimo P parking, i evo odavdje bi ja krenio tu kod ove crkve. Znači kad startamo rutu, kliknemo samo ovdje i sad idemo dalje, crtamo dalje rutu. Tako da, evo, sad budući da je ovdje, vidite ovdje možete uključiti draw lines ili follow roads. Meni je uključeno follow roads, tako da ja ne moram sad posebno svaki zavoj i svako križanje klikati, nego recimo kliknem samo ovdje i on mi automatski prati ove ceste koje ima ubilježene. I sad recimo dođem do ovdje, ovdje više nemam roads i sad bi ovdje mogao znači crtati rutu. Tako da kliknem draw lines i onda mogu crtati bilo gdje, evo ovako na primjer vidite, bilo gdje nema rute, ali to ćemo sad poništiti i idemo sad vidjeti ovdje kako možemo sad spojiti ovaj dio sa ovom tu cestom. Inače ovako na tim svim topografskim kartama žutom bojom je označen asfaltirani put, a ovo je isto asfaltiran i znam da je asfaltiran, ali evo, znači ovo bi bio nekakav poljski put, ovo je nekakvi manji put, jednosmjerni
i ovo je baš ono asfaltirana cesta i ja sad se želim spojiti ovdje na ovaj put. Međutim, ovdje na ovoj karti ovdje uopće ne postoji nikakvi put, pa ćemo pogledati šta postoji na nekom drugom layeru. Znači idemo ovako na Google Hybrid. Evo vidite, znači sad na Google Hybrid, baš na ovoj slici se vidi da je ovdje postoji nekakav put. I sad ja, znači kao što sam rekao, mogu samo uzeti i crtati liniju. Evo, Draw Lines je uključeno i mogu crtati liniju, znači po tom putu. Ovako. Međutim, sad kod ovog načina obilježavanja rute i kada tako rute idu kroz nekakva polja i slično, zna se dogoditi da polja budu zarasla, da budu preorana, da je tu zapravo nekakva šuma. Može biti ova slika, znači od Google-a, ova satelitska snimka da je stara, da nije dovoljno updateana, tako da možemo sad recimo provjeriti na više načina da li tu zaista postoji i dalje nekakav put ili ne. Naravno, nikad se ne može biti siguran da je, znači, tu 100% sad nekakva cesta, ali ima načina kako možemo provjeriti, ali kažem 99% možda možemo biti sigurni, onih 1% uvijek postoji šansa da ćemo naići negdje gdje nema rute koliko god da smo provjerili, jer meni se znalo dogoditi da tamo gdje je ruta, gdje su planinari prolazili, ja dođem, a ono neko stavio ogradu ili bude ono zarasto put da se ne može proći i tako dalje. Ali recimo sad da hoćemo provjeriti postoji li ovdje stvarno nekakva ruta, onda bi to išli znači na ovaj način. Odemo na ovu stranicu, znači to je web stranica Global Heat Maps od jednog drugog programa koji se zove Strava, inače jedan od najpoznatijih outdoor programa koje jako puno ljudi koristi, i on ima ove dosta detaljne svoje ove heat mape, odnosno mape koje prikazuju gdje se ljudi kreću. Evo, sad znači kada dođemo na njega moramo se ulogirati, moramo napraviti naravno account, čak do prije par mjeseci to nije ni bilo potrebno, moglo se i bez accounta ovdje gledati ova karta, ali evo sad do prije možda nekakvih mjesec, dva su promijenili i sad morate napraviti account, ali dobro je što je još uvijek taj dio besplatan. Znači idemo na heatmap. Ja ću ovdje, budući da mi ovaj pogled sad ovako ne odgovara, ja ću promijeniti layer na hybrid i promijeniti ću boju ovih trailova na, evo recimo ovu hat i done. I sad idemo znači ovdje gdje smo krenuli kao gledati da li postoji ruta, evo ga, to je ovdje. I sad ovdje vidimo dosta ove crvene boje, i sad što je toplija ova boja, što je ono, zato se zove heatmap, što je ugrijanija, to znači da je puno više tu ljudi prolazilo i češće. Ovdje možemo vidjeti gdje sam ja počeo crtati rudu da nije baš toliko puno ljudi prolazilo, ali ipak je prolazio neko i znači vrlo vjerojatno da se ovdje može proći. Tako da po ovom sada mogu biti siguran da se znači ovom tu ulicom i ovim tim putem može proći tu kroz ovu šumu. Međutim, sada ako recimo želimo još dodatno se uvjeriti da li tu nešto postoji, nekakav put, možemo otići na još jednu stranicu, znači ARCOD. To je inače puno detaljnija, to su puno detaljnije fotografije Hrvatske iz zraka, tako da evo ovaj tu dio gdje mi sad idemo možemo zoomirati. I sada, samo malo, samo da pronađem točno, evo ga, mi smo tu. Evo ovaj dio ćemo zoomirati. I sad ovdje znači gledamo tu rutu kako izgleda. Tu možemo dosta detaljno to zoomirati da vidimo kako izgleda. I sad ovdje recimo vidimo da put vodi u šumu i tu ne znamo da li zaista postoji put. Evo ovdje se izgleda nastavlja, tu se malo vidi nastavak, ali ovdje ga ne vidimo. Ali ono što možemo, evo ga ovdje isto mali dio se vidi kroz krošnje. Ali ono što ovdje možemo, znači samo promijenimo ovako ovu ortofoto kartu na topografsku kartu. I sad nam on pokaže
topografsku kartu toga dijela i ovdje vidimo da na topografskoj karti je ucrtan put, znači to je nekakav poljski put, ovdje završava ulica i ovdje ide taj poljski put i spaja se tu na ovu cestu. Znači definitivno ovdje put postoji. Međutim, ako želimo još detaljnije sad ovo provjeriti, još biti sigurniji da li ovdje postoji put, možemo otići na još jednu stranicu, znači to je stranica Uređena zemlja HR, odnosno stranica na kojoj možemo vidjeti parcele. I sad naravno opet zoomiramo na taj dio gdje planiramo ići. I to nam je ovdje. I sad kad zoomiramo trebali bi se pojaviti parcele. Evo ga. Znači pojave se ovako parcele i sad vidimo ovdje da vodi ova nekakva dugačka parcela, što naravno liči kao nekakav put. Sad kada na nju kliknemo, samo malo, evo ga. Znači sad smo odabrali tu parcelu, taj put. I gledamo ovdje šta piše sa strane. Način uporabe, evo ga, piše znači cesta i put, upisane osobe, javno dobro, putevi. Evo, znači na ovaj način se možemo uvjeriti da tu zaista, znači ovom ulicom kada se prođe, ovdje i dalje postoji put, znači kroz šumu koji se spaja ovdje na ovu cestu. Tako, sad kad smo to sve provjerili, možemo nastaviti dalje sa crtanjem rute. Sad ovdje ćemo znači pratiti i dalje ćemo crtati rutu dokle god je vidimo na ovoj slici. Sad ovdje kroz šumu baš i ne vidimo, pa ćemo to morati malo onako otprilike. Tu bi ja sad recimo uspoređivao ove dvije karte, pratio bi znači ovu liniju i onako da je što bolje mogu ucrtati ovdje. Sad ću onako na brzinu, ali evo ga, otprilike to ovako nekako ide. I sad kad smo se ponovo vratili na ovaj dio di postoji ruta, to jest di postoji ucrtana cesta ili staza, ponovo kliknemo ovdje na Follow Roads. Sad ću biti prebaciti na ovu kartu Outdoor i sad možemo pratiti ponovo rutu. Znači vidite, sad nas je on bacio ovako ovdje i onda možemo to ovako ispraviti. Stavit ćemo bolje ovako cycle. Evo ga. U stvari ja sam to sad malo predaleko, idem bolje prebaciti na ovo OSM. Da, ovdje mi je taj rudnik. Dobro, znači ići ćemo ovako, ćemo ovdje ići. Vidite, ovdje pokazuje nekakav pješački trail da postoji. I ja ću onda znači sa tom rutom ići ovdje skroz do tog rudnika, pa evo recimo želimo to pogledati i nastaviti ovdje dolje ovom makadamskom cestom skroz ovdje. Sad recimo želim vidjeti nešto što je ovdje oko ovog svjetišta, ona nekakva krunica, pa nastavljam ovom tu asfaltiranom cestom skroz tu do ovdje. I sad, ovisno o svojim mogućnostima, recimo sljedeće što želim doći na ovaj odašiljač, ovdje gore vidjeti ovaj pogled odavdje i onda, znači, sad o našim mogućnostima si kreiramo rutu. Ja ću odabrati put tako da se vratim nazad ovdje dolje i idem ovdje ovim makadamskim putem skroz tu do vrha. I kad malo pogledam ovdje pogled i ovdje se onda želim ponovo spustiti nazad, samo treba provjeravati da nas je uvijek bacio na rutu kojom želimo ići. I nazad se spuštamo, evo to je ovaj dio tu rute, evo kao što vidite, jedan kao zanimljivi downhill po asfaltu. I to bi bila u biti ruta koju ću ja sad na primjer koristiti. Sad, prije nego što zapravo krenem i prije nego što dođem na lokaciju gdje želim proći ovaj trail, bitno je ovu rutu snimiti. Znači snimite si ovdje, stavite na primjer Banska Kosa,
na bilo koji naziv, možete tu napisati nekakav opis, ovdje ako je ovdje vidljivost ko može vidjeti trail, da li je public, private ili friends only, i kliknete ovdje na save. Kada kliknete na save, ona će vam biti znači učitana ovdje u ovim rutama tu što sam vam već pokazao. I sad, znači, prije nego što krenete na put, morate upaliti mobitel, spojiti se na internet i ažurirati podatke što se tiče tih ruta u tom programu, u ovom programu Ride with GPS, tako da vam se ova ruta što ste napravili na računalu učita i na mobitelu automatski. Kad se ona učita, otvorite se tu kartu još dok ste kući, učitate, znači ostavite da se učita cijela karta i taj trail, i ne gasite znači taj prozor, nego ga ostavite dok ne dođete do lokacije, budući da na lokacijama vani zna se desiti da nema signala, ali zato nema signala za internet, ali zato GPS signal u 99,9% uvijek ima, tako da samo dođete tamo, otvorite to što ste već otvorili kod kuće i kliknete na onu jednu ikonicu show my location i onda samo po toj ruti pratite, ali to ćemo pokazati kad budemo došli na tu lokaciju. Za sad ovo što se tiče računala i ovog programa, to bi bilo to. Međutim sad recimo što se tiče same Hrvatske, tu postoji još nekoliko zanimljivih recimo stranica koje bi se trebale pogledati prije nego što se krene negdje. Bilo bi dobro pogledati i recimo ovu stranicu. Znači ovo je missportal.hcr.hr, znači portal Hrvatskog centra za razminiranje. Idete ovdje, prihvaćam uvjete korištenja, idete ovdje na javni pristup. I sad, ovdje vam se otvara karta Hrvatske sa označenim minskim područjima u Republici Hrvatskoj. Vidite ovo crvenom bojom što je označeno, to je sve još uvijek minirano. I sad recimo imate ovdje ovu manju kartu, sad recimo kada zoomirate, ovako na primjer, onda možete detaljnije pogledati, samo tren da se to učita, što sam malo previše zoomirao, evo ovako, evo vidimo ovdje nekakva minska polja, evo recimo idemo ovdje pomaknuti ovaj mali kvadratić sa ove desne strane, evo vidite sad znači ovdje kad zoomirate, dosta detaljno se može vidjeti gdje je još uvijek minski sumnjivo područje, tako da kad slažete neku rutu da izbjegavate ova područja sa crvenom bojom. Međutim, to je trenutno sada stanje što se tiče mina u Republici Hrvatskoj, a ako želite baš vidjeti gdje su i prije bila minska polja, jer dosta je toga sad razminirano, ali nikad se ne zna tamo gdje su bila minska polja da možda još nešto zaostalo, nikad ne može biti 100% siguran, onda u Google upišite samo minski sumnjiva područja u Republici Hrvatskoj i trebali biste doći na ovu kartu koja je iz kolovoza 2015. Godine, dok je još dosta toga bilo minirano, dok nije bilo razminirano, i onda možete vidjeti i ove ostale dijelove Hrvatske gdje su bile mine, pa nekako malo to provjeriti detaljnije. Zatim, osim što se toga tiče, naravno uvijek treba pogledati vremensku prognozu. Što se tiče vremenske prognoze, ja se uvijek služim ovom stranicom, znači yr.no, koja mi se do sad pokazala najtočnijom. Znači ovdje imate i po satu vremensku prognozu, znači kada otvorite ovu tablicu, pokazujem znači temperaturu, pokazujem smjer i brzinu vjetra, što je dosta bitno za vidjeti. I dobro je na primjer i par dana pratiti prije, da ako recimo dugo pada kiša negdje na nekom trusnom terenu i slično, onda naravno da izbjegnete tu lokaciju, pa evo možete se poslužiti znači sa ovom stranicom da se uvjerite da su vremenski uvjeti što povoljniji za boravak u prirodi. Zatim, prije što krenete na put, možete pogledati znači stranicu HAK-a, kartu interaktivnu ovu
kartu Haka, gdje možete si znači isplanirati put do nekakve lokacije gdje želite ići i izračunati si troškove puta i sve ostalo, znači to imate ovdje na ovom dijelu gdje je ovaj planer putovanja. Znači ne znam, ako recimo idete od ove točke, idete dodaj u rutu, pa sad recimo idete do ove točke, dodaj u rutu i on vam sad pokaže rute i pokaže vam opcije, znači duljina puta, trajanje troškova puta, goriva i sve ostalo. Zatim, možda čak i bitnije od ove prethodne stranice, dobro je pogledati izvješće stanja na cestama. Dovoljno je samo u Google pisati znači, izvješće stanja na cestama Hak i izbacit će vam se jedan od linkova, znači ova karta gdje možete vidjeti stanje na cestama, da li se negdje može proći, možda je nekakva cesta zatvorena, možda je nekakav odron negdje bio ili se nešto renovira, pa možete pogledati da li uopće možete doći do lokacije na koju želite ići nekim određenim putem. Evo, na primjer, ovdje imate ove ikone, vidite kao nekakvi radovi na cesti i sad kad kliknete tu vam piše sve detaljne informacije vezano za ove radove ovdje, od kad traju i tako dalje. I naravno na kraju, što je najbolje još provjeriti, je naravno vijesti za nekakvu lokaciju gdje idete. To bi možda bilo najbolje provjeriti nekakve lokalne medije ili možda ovako 24 sata, jer oni dosta često objavljuju razne vijesti, pa ako negdje idete provjeriti da li se negdje događa, ako možda idete recimo u Šri Lanku, da li postoji nekakav kaos. Mislim, šalim se sad, ali znate u biti što želim reći. Ako je negdje možda nekako drvo palo na cesti, pa možda ovdje nešto piše ili nekakav sudar ili ne daj Bože nekakva vremenska neprilika i tako dalje. Ili naravno uvijek imate Google gdje možete se informirati vezano za sve te takve i slične informacije. Evo, znači to bi bilo sad to što se tiče ovog dijela na računalu. Još bi samo rekao, znači kad idete negdje prvi put i ako idete sami, kod nas ovdje u kontinentalnom dijelu Hrvatske najbolje je ići možda recimo kasna zima, rano proljeće, jer tada je vegetacija najmanja, nema toliko vegetacije, nema toliko kukaca, a isto tako nema još ni recimo zmija, nema, ako idete negdje u Gorski kotar, pretpostavljam da je isto dobro ići u to doba još dok se nisu znači medvjedi probudili, pa evo kad negdje idete, ako baš morate i želite ići sami, to bi možda bilo nekako najbolje godišnje, nekako najbolje doba u godini kada je dobro ići negdje istraživati nešto, nekakvu rutu. Eto, to bi bilo što se tiče toga sad na računalu, a sad idemo na ovaj dio praktični, znači primjena ovog programa Ride with GPS, znači na terenu kada dođemo na lokaciju. Tako da evo, vidimo se na lokaciji. Evo ga ljudi, znači tu smo na lokaciji. I sada ono što je prvo potrebno za napraviti je naravno znači uključiti mobitel, uključiti aplikaciju. Zapravo kod kuće sam već znači učitao rutu i kartu, odnosno mapu, čisto zbog razloga da kada dođem na lokaciju da se ne dogodi da recimo da tu recimo nema signala pa da mobitel ne može učitati kartu. GPS signal je još koliko toliko lagano učitati, mada se i to zna dogoditi da se ne učita. Dobro, to je sad već jedna druga tema, ali zna se dogoditi, međutim puno rijeđe nego znači da nema uopće signala za mobile data i to, tako da je uvijek dobro kod kuće prvo učitati kartu i minimizirati taj prozor te aplikacije i kad se dođe na lokaciju samo ovako znači otvoriti prozor. Evo, znači sad tu imam tu svoju lokaciju i sad samo ono što je potrebno napraviti ovdje zapravo nemam još lokaciju, još je nije otkrio. Evo, to ćemo upravo sad napraviti, znači potrebno je ići ovdje na ove 3 točkice i kliknuti Show My Location. I sad samo znači čekamo da se pojavi plava točkica
koja će predstavljati našu lokaciju i koja će biti na ovome trailu koji smo nacrtali. Evo, kao što vidite, sad se ovdje pojavila ova plava točkica koja predstavlja nas i sada je samo bitno, znači, pratiti ovaj trail koji smo nacrtali crvene boje i paziti, znači, da ne skrenemo sa tog puta, znači da je ta plava točkica cijelo vrijeme na tom trailu i to bi bilo to. Sad, bitno je spomenuti, znači, što se tiče samog mobitela koji koristite, treba paziti da imate mobitel sa onim Galileo GPS tim sustavom, jer taj GPS sustav je bitan za one koji se nalaze u Europi, tako da ako se nalazite u Europi, bitno je imati mobitel sa tim, znači, Galileo sustavom. Jer inače bi vam ta točkica mogla vrludati okolo po trailu i svašta, znači zna biti neprecizno. Međutim, danas već mislim da svi mobiteli imaju taj Galileo, tako da to ne bi trebao biti sad nekakav veliki problem. Isto tako, možda je dobro prije nego što krenete ili zapravo još dok ste kod kuće, poslati ovu rutu, na primjer, nekome ko će ostati kod kuće čisto za svoju sigurnost. Znači, imate ovdje tipku share i onda možete, znači, podijeliti ovu rutu. Međutim, da biste na taj način podijelili rutu, ta druga osoba mora imati isto ovu aplikaciju instaliranu na mobitelu i mora, recimo, kada kreirate taj trail, morate trail označiti tako da ga vide i prijatelji, znači friends, ili da je public, a kad je public onda čak mislim da osoba ni ne mora imati ovu aplikaciju, da je može onda otvoriti, znači, ovaj link koji pošaljete na internetu na kompjuteru. A isto tako, možda najlakše i najjednostavnije, možda je dovoljno samo snimiti screenshot ovoga traila cijeloga i ove rute i onda poslati to kao sliku nekome, znači, ko će biti kod kuće, i onda dok se krećete, možda svaki 5-10 km se javiti i reći prešao sam toliko ove rute, sad sam na tom i tom kilometru, eto, čisto za svoju sigurnost, ako vam se ne daj Bože nešto desi, da ta druga osoba zna gdje ste otprilike i da vas se, znači, može tražiti pomoću tog screenshota ili čak cijelog traila, što će uvelike sigurno olakšati potragu. To bi, znači, bilo to što se tiče toga. Evo, sad mi još samo preostaje da pokrenem, da se pokrenem i evo, čisto malo da vam pokažem, znači, kako to izgleda kad zapravo, znači, se krećete, kako se orijentirate na ovom programu. Još bi treba samo reći još jednu stvar. Znači, kad ovako pratite ovu rutu, onda ovaj program ne snima točno vašu rutu koju se krećete, samo vam pokazuje ovu točkicu gdje se nalazite, tako da u biti trebate, ako baš želite kasnije vidjeti kompletnu telemetriju svega što ste prošli, dobro je koristiti još jedan program usporedno sa ovim. Ja, recimo, koristim ovaj GeoTracker ili GeoTracker, kako god, koji će mi u biti, kad budem prolazio, ocrtati cijelu rutu, zapisat će i u GPX formatu, koji onda kasnije mogu ponovo uploadati u program Ride with GPS. Tako da, što se toga tiče, imam drugi program, a naravno kad ne idete negdje prvi put, onda možete to sve odraditi u Ride with GPS-u programu. I to vam je to. Još bi trebao samo spomenuti, možda kada idete negdje prvi put, znači kada prvi put negdje idete, uvijek kada sastavljate rutu, recimo svako od vas zna svoje nekakve mogućnosti i kilometraže, koliko možete preći, pretrčati, prevoziti bicikl i tako dalje, koliko možete se popeti, koliko savladati tih uspona i spustova i tako dalje. Tako da, recimo, ako vam je nekakav limit, ne znam, 30 km, dobro je napraviti negdje gdje idete prvi puta trail, ne više od toga, čak, ne znam, 15-20 km, čak i upola je bolje uvijek napraviti nego više ili neko onoliko koliko je vaš maksimum, jer nikad ne znate šta vas očekuje na putu i uvijek je bolje napraviti manje, pa onda kasnije kad idete drugi put, onda si već napravite onako kako vama već više odgovara. Mislim da bi to bilo sve što se toga tiče. Sad konačno idem voziti malo bicikl i malo ću pokazati, znači, kako se ovaj program ponaša tijekom vožnje. Evo ga, idemo. Znači, krenio sam s ovim trailom prema ruti. Lokacija se učitala dobro.
kao što se može vidjeti na ekranu mobitela, plava točkica se kreće po trailu. Morat ću malo zoomirati, malo bolje. Sad se vidi čak i, vjerujem da se sad vidi čak i smjer kretanja, onako kao mali plavi trokutić iznad točkice. I evo, vidimo kako, znači se sad gibamo po tom trailu i to je to, vrlo jednostavno. U isto vrijeme i ovaj drugi program bi trebao pratiti rutu, tako da evo, čim prođem malo ovdje par metara pa ću stati čisto da provjerim da li i taj drugi program prati rutu, tako da poslije imam cijelu telemetriju. Evo još samo malo. Evo ovdje je možda zgodno stati. Evo ga. Skinit ću mobitel s ovoga nosača. Se malo bolje vidi. Desimo kameru i znači ovako. Evo ga. Znači evo, znači ovdje sam krenio gdje je zelena ikonica i pratio sam cijeli trail skroz do ovdje i ova plava točkica je na ovom crvenom trailu. Isto tako ovaj drugi program, evo ga, znači on nam je pokazao točno sve što smo do sad prošli i sad, znači kad završim sa vožnjom, poslije imam cijeli, stisnem ovdje na pauzu, na stop i onda imam sačuvan trail po kojem sam prošao i onda imam cijelu telemetriju i sve ostalo što mi je potrebno. Evo ga, znači tu smo. Proći ću još malo jedan dio puta, čisto do one šume što sam se razmišljao može li se, ne može, čisto da vidimo taj dio puta. I to bi bilo to, ljudi moji. Znači, vrlo nešto jednostavno, lagano, znači čak evo kao što vidite meni nije trenutno uključen ni mobile data, znači nije vam potreban internet, potreban je samo GPS signal ako kartu čitate kod kuće i možete se na taj način orijentirati, na taj način izrađivati rute. Eto ga, mislim da je to sad sve, sigurno sam nešto zaboravio, ali nadam se da je to sad sve što sam htio reći. A sigurno ako će biti nekakvih pitanja u komentarima, nastojat ću odgovoriti ako znam odgovor. Naravno ovo nije možda najbolji način orijentacije, sigurno postoji nešto bolje. Nekakav program koji može sve odjednom to za vas sastaviti, nekakav AI program, šta ja znam. Međutim, evo meni ovo kroz dugi niz godina se pokazalo najboljim i ono što je najzanimljivije sad za ovaj video je da je sve ono što sam pokazao potpuno besplatno, tako da je i pristupačno većini onih koji imaju nekakav najosnovniji mobitel i kao što sam rekao sa onim Galileo GPS sustavom i računalo i znači program se ovaj Ride with GPS plaća ako želite punu verziju, međutim samo besplatnom verzijom je moguće sve ovo napraviti što smo vidjeli do sad u samome videu i što sam vam pokazao. Eto ga, nadamo se da će to tako i ostati. I evo, to bi bilo to, ljudi moji, idem nastaviti voziti dok još ima dana.
ljudi, to je taj put za koji sam tražio da li je put ili nije. Evo, kao što vidite, uspjeli smo proći kroz šumu i doći do ove ceste kojom nastavljam dalje svoj put prema Vidikovcu, tamo prema Svetištu, Rudniku i tako dalje. Evo ga, to bi bilo to. Malo sam ovako zadihan, nemojte zamjeriti. Zima je bila duža malo, pa malo treba i kondiciju povratiti. Evo, znači, to bi bilo to. Kako se orijentirati, koji program koristim i kako to sve na kraju ispadne u praksi. Pa evo ga, sad mislim da je stvarno dosta mog pričanja. Idem odvoziti ovaj trail, stvarno da me ne uhvati mrak. I nadam se da je video bio zanimljiv i informativan i vidimo se u drugom videu. Pozdrav ljudi!